za ovu situaciju. HEP kaže ministarstvo, ministarstvo kaže HEP, ministar kaže on kao ministar nema nikakvu odgovornost, pitajte upravo HEP-a, a čini se da se gubi više milijuna eura mjesečno. Tko je odgovoran za to što je Barbarić na čelu HEP-a? Andrej Plenković. Tko je odgovoran za to što je Filipović na čelu ministarstva? Andrej Plenković. Dakle, nema ovdje da li je odgovorno ministarstvo ili je odgovoran HEP. To su dvije, bilo trgovačko društvo ili institucija u sastavu Republike Hrvatske. Odgovoran je onaj koji je na čelu piramide, a to je Andrej Plenković. I da on, nakon što se cirkus događa 3 mjeseca, dođe i kaže moramo istražiti što se dogodilo. Pa di si bio 3 mjeseca? Što si radio? Mi gubimo stotine tisuća eura dnevno, možda i više, zato što se plin koji se mora kupovati po 47 eura prodaje u određenim trenucima i za 1 cent. Kada sam prvi put čuo iznos od 1 centa, bio sam duboko uvjeren da se radi o grešci. Jer mi je djelovalo da je to potpuno sumanuto, potpuno nevjerojatno. HEP je u proteklih nekoliko mjeseci dokapitaliziran novcem hrvatskih građana. Hrvatska je dala jamstvo za kredit. Gdje taj novac ide? Negdje. I oni odbijaju otkriti u čije džepove se to prelijeva. Dakle, mi u ovom trenutku, prije svega, ovaj cirkus koji se događa moramo zaustaviti. Ova šteta se mora prestati događati danas. A onda, mislim da je apsolutno legitimno od svih nas javno tražiti da se objavi tko je to kupovao plin debelo ispod cijene. Na možda čak i sličan način kao što se događalo u slučaju deda Daneta. Treba li se tiču upravo HEP-a? Ovdje je evidentno da s jedne strane imamo HEP koji prebacuje odgovornost na ministarstvo, s druge strane ministarstvo koje prebacuje odgovornost na HEP. To je potpuno, to je schizofreno. To nije normalna situacija. To, mi ne znamo što se u ovom trenutku dogodilo. Ali ne znaju niti oni u HEP-u, niti oni u ministarstvu. Takve situacije se u uređenoj državi ne smiju događati. Ovdje nije odgovoran samo HEP, niti je odgovorno samo ministarstvo. Odgovoran je onaj, imenom i prezimenom Andrej Plenković, koji s jedne strane Barbarića, a s druge strane Filipovića drži na pozicijama na kojima su jedino u stanju napraviti štetu. Uostalom, pogledajte Filipovića ovaj vikend. Prvo ujutro govori da se na kioscima ne smije prodavati ništa osim novina, da bi nakon nekoliko sati ministarstvo demantiralo samo sebe. Ista, potpuno isti način rada kao i u slučaju plina. Mislite li da ovdje problem u nesposobnosti ili mislite da je nešto tu drugo pozadina? Nesposobnost, sigurno. Jer se nesposobnost odlikuje u načinu gdje oni ni dan danas nisu u stanju smisliti suvisa odgovor što se dogodilo. A da li je i nešto više, to ćemo znati kada napokon dobijemo podatke o tome ko je po ovim nižim cijenama kupovao plin. Ali